Prateći ove prepirke u javnom prostoru između predsjednika Republike, ministra obrane pa čak i premijera, gotovo da morate biti vrstan poznavatelj borbenih vozila da biste znali o čemu uopće ljudi pričaju. E pa, kako bismo neke stvari još dodatno razjasnili, stigo nam je u goste ovdje vojni analitičar Mario Galić. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. M2, A2, ODS, ne ODS. Idemo od početka. Dobro, po vama, zbog čega zapinje sve skupa? Je li istina ono što Milanović kaže, uzmite ta vozila koliko god nesavršena bila, to je sasvim dovoljno za naše generale, za našu vojsku? Pa za početak, uopće je žalosno da mi raspravljamo o kupnji borbenih vozila pješaštva. Zato jer osnovno borbeno sredstvo kopnene vojske je tenk. I kupnjom borbenih vozila pješaštva mi ništa ne rješavamo. Samo nešto odgađamo. Mi moramo biti krenuti u obnovu tenkova. Od sadašnje tenkove koje imamo, stari, toliko su stari, ne samo da su borbeno zastarjeli, nego više nisu za upotrebu. Koji zrakoplovi nedavno? Upravo, isti slučaj. 22 godine neulaganja u oružane snage dovelo je do toga da nemamo ništa. Da nedavno nismo imali, u stvari još uvijek tehnički nemamo zrakoplovstvo, to tek treba doći, da nemamo ratnu mornaricu, da nam je kopnena vojska koja je pobjedila u Domovinskom ratu, ona iznijela sva borbena djelovanja, praktički ne postoji. Imamo 10.000 vojnika koji su nenaoružani. U tih 22 godine i Milanović je bio 4 godine premijer. Ništa nije učinio osim što je nabavio 12 pancir haubica. I ti su se problemi sad nagomilali. I sad bi odjedanput trebalo uložiti znatna sredstva da se ti problemi koliko toliko razriješe. Vidim da se vole ljudi, ovi koji lobiraju za nabavu Bradleya, vole pozivati na NATO i NATO zahtjev. Nema NATO zahtjeva. Mi smo deklarirali da ćemo napraviti pješačku bojnu. Mm-hmm. Dakle, nas niko ne tjera da uzmemo ovaj Bradley. Ma ne, NATO vam nije vojni savez. NATO vam je političko-sigurnosni savez. To su suverene države koje su se međusobno dogovorile da će se međusobno braniti u slučaju ako ih napadne država koja nije članica NATO-a. Ako države kao što su Grčka i Turska koje su obje članice NATO-a međusobno zarate, onda NATO ostaje neutralan. Znači, to je sigurnosno politički savez. Da je NATO vojni savez, onda ne bi imali toliko vrsta aviona, toliko vrsta tenkova, toliko vrsta brodova, nego bi svi iskoristili isto. Ali ne, svaka država je zadržala suverenost u pogledu obrane. I sad se mi pozivamo na taj nekakav, ovi koji lobiraju, pozivaju se na taj nekakav NATO zahtjev. Glavni lobist je Milanović, čisto da to razjasnimo. On je najglasniji. On je najglasniji. Glavni lobisti dolaze iz glavnog stožera i kopnene vojske koji žele maknuti prastari transporter M80 s nečim novim. Međutim, NATO bi bio jako sretan kad bi mi otišli tamo i rekli, čujte, mi nećemo napraviti pješačku brigadu jer je to ništa. Mi ćemo napraviti oklopnu brigadu sa suvremenim tenkovima, ali dajte nam još 2, 3, 4 godine rok. Oni bi rekli, fantastično, može, nema problema. Jer njima pješačka brigada ne znači ništa. Onda ima tu još jedan problem. Mi dobivamo jako stara vozila koja je američka vojska dala u otpis. Dati otpis je u stvari kulturno rečeno baciti u smeće. Zamislite, američka vojska otpisuje borbena sredstva, a nije još našla zamjenu za njih. Onda se možete misliti u kakvom su stanju to borbena sredstva kad ih oni moraju otpisati. Je li to smeće? Biste li rekli to je smeće? Ovako, nećemo znati ako ih nabavimo. Nećemo znati dok ne dođu negdje u Đuro Đaković ili negdje dok ih se ne rastavi. E onda kad krene sa rastavljanjem, onda ćemo vidjeti u kakvom su oni zapravo stanju. Kako je opasno modernizirati stara oklopna sredstva, najbolje pokazuje primjer Slovenije iz 90. godina prošlog stoljeća, kad su oni odlučili da će modernizirati stare tenkove T-55. I sve su, na papiru su sve super napravili, stavili su puno bolji top, stavili su dodatni oklop, čak su i jači motor ugradili. Teoretski gledano, to je bio fantastično odrađen posao u suradnji sa Izraelcima. Međutim, danas se to smatra najgori ikad posao koji je Slovensko ministarstvo obrane napravilo. Iz jedne male sitne pojedinosti, jer je cijena modernizacije po tenku,
znači pretvaranje T-55 u taj M-55 S-1, bila veća nego da su u tom trenutku kupili Leopard 2. A Leopardi 2 su među 5 najbolja tenka na svijetu. Tada su bili i dan danas. A kako je moguće da je netko se tako precijenio? Odnosno da je tako krivu kalkulaciju napravio? Isto su napravili i Turci. Išli su modernizirati tenkove M60 uz pomoć isto Izraelaca. Na kraju kad su ih modernizirali nije bio baš toliki promašaj kao slovenski. Slovenski je baš bio veliki. Ali su na kraju Turci počeli kupovati Leopard 2. Vidjeli su da od ove modernizacije... Je li to onda borbeno vozilo koje treba Hrvatskoj vojsci? Ne. Nama treba suvremeni tenk, a onda kad odaberemo tenk, onda trebamo kupiti i suvremeno borbeno vozilo pješaštva koje ide uz taj tenk. Trebamo, na primjer, vidjeti primjer Mađarske koja je prvo kupila Leopard 2 A7+, a onda je kupila licencu za proizvodnju Lynxa. E, sad kad dolazimo do licence za proizvodnju Lynxa, tu je jako zanimljiv slučaj Đuro Đakovića. Naime, Đuro Đaković ima kupca. Taj konzorcij se zove Čeoslovačka konzorcij koji želi kupiti Đuro Đakovića. Oni su imali dva uvjeta, samo dva. Prvo, da država sanira sve dugove Đuro Đakovića, što je nedavnom odlukom Europske komisije omogućeno. I drugi je da se Hrvatska uključi kupnjom Lynxova, ove što su kupili Mađari i što najavljaju da će kupiti Česi. Na taj način bi Đuro Đaković dobio trajnog nepartna vlasnika koji obećava da će unijeti nove tehnologije, nove proizvode i ne zadržati postojeća radna mjesta, nego povećati. Ako kupimo Bradleye, Đuro Đaković, ako bi prihvatio to raditi, Đuro Đaković bi osigurao par desetaka radnih mjesta na 5-6 godina, a šta je sa ostatkom Đuro Đakovića? Znači, lako moguće da je to bila tema rasprave u Banskim dvorima. To je bila glavna tema rasprave, jer prije nego što su došli generali kod predsjednika vlade, prije toga su bili Đuro Đaković. Tako je. I Đuro Đaković ne želi imati ništa sa Bradleyima, jer on hoće dobiti vlasnika koji će mu osigurati budućnost, koji će osigurati radna mjesta ne samo za njih, nego za njihovu djecu i potomke. Što je onda sad s argumentom koji će se sigurno pojaviti kada bi se krenulo u tom drugom smjeru, ali ovo drugo je puno, puno skuplje i realno nije. Ne treba. Ne. Nije, pa sad sam dao primjer Slovenije. Dok ne krene tu sigurni ste da bi to ispalo, da bi to bio slovenski scenarij? To ispada da je Milanović itekako u krivu, odnosno ako mu to sugeriraju iz stožera, da ga zapravo navlače za nos. Vidite, dok ne dođu vozila, dok ih se ne rastavi, ne znate šta ste dobili. Američka vojska je njih otpisala i sasvim je sigurno da je sa njih poskidala sve ispravne dijelove i zamijenila, ili nemaju uopće te dijelove, ili ih je zamijenila sa već potrošenima. Dokaz za to je da bi Amerikanci nam isporučili 64 topovske cijevi od 25 mm koji idu na Bradleye. Znači, oni isto znaju da je nešto mijenjano i poskidano, čak i da nije to toliko stara vozila da ne znate što dobivate. Drugo, kaže se da bi se išlo modernizirati. Govore se ovi standardi ovo ono. Kako bi ta modernizacija izgledala? Mi nemamo ništa, ne proizvodimo ništa toga. Mi bi morali platiti američkim tvrtkama da nam to isporučuju, onda bi njihovi inženjeri i tehničari došli to u Hrvatsku montirati. I tako malo po malo trošak bi vam došao kao da kupujete novo vozilo. Međutim, svi političari na zapadu kad se kupuje tako nešto skupo, uvijek govore radna mjesta, radna mjesta, radna mjesta. Da. Bradleye ne osigurava toliko radnih mjesta koliko osigurava češka ponuda i Lynx. Zanimljivo. Je li napravljen slična greška, je li napravljena s kupnjom Rafale? Ili je to potpuno drugačije? Ne, to je potpuno drugačije. To je potpuno drugačije. Naime, od svega moguće što smo napravili, kupnja Rafala, kad je već donesena politička odluka da se kupi Rafal, to je bilo najbolje što smo mogli odlučiti. Zašto? Zato jer smo mi članica Europske unije, mi smo europska država. Najjače dvije članice su Njemačka i Francuska. Pa ako već ste članica, ako trebate imati što bolje odnose sa najjačim državama, zajednicu koje jeste, onda kupujete od njih. Neko bi isti argument mogao onda spomenuti, ali oprostite, SAD su nam itekakav saveznik, pa važnije je zadovoljiti njih nego Čehe. Ajmo konkretno. Kad su bila dva potresa u Zagrebu i Petrinji,
otkud je došla novac za obnovu? Došao je iz Evropske komisije. Ko financira glavni dio ove bogate države Evropske unije? Otkud dolaze fondovi za razvoj i sve ovi fondovi, milijarde eura, otkud dolaze iz Brisela, iz Evropske komisije. A mislim, mi smo okrenuti Evropskoj uniji, htjeli, ne htjeli. Ja možda griješim, možda nisam vidio, ali ne znam da je Amerika nam dala išta za pomoć nakon potresa. To je isto zanimljiv da, argument. Recite. Ako gospodin premijer hoće imati jako dobre odnose sa Evropskom, onda kupujete evropsko. Kupujete domaće, da tako kažem. I kolika je uopće potreba za sad ovakvom naglom obnovom? Svi koji prate vojsku reći ćete kako je zanemarena. To ste vi rekli na početku ovog razgovora. Međutim, potrebno je sagledati kontekst. Koliko je Hrvatska uopće, odnosno koliko bi mogla biti izložena bilo kakvim ratnim djelovanjima? U ovom trenutku ne. Nema niko u našem bliskom okruženju. Znači, Republika Srpska vas ne brine? To je... Republika Srpska je problem Bosne. Uh-huh. U slučaju da se situacija u Bosni tako pogorša, onda bi nama nastao veliki problem što bi morali hermetički zatvoriti granicu da se sukob iz susjedne države ne prelije k nama. To ne bi mogli policijom, to policija ne bi mogla. Morali bi staviti vojsku na granicu. A mi smo ukinuli obavezu služenja vojnog roka i nemamo pričuvu. Mi bi morali dići oko 150.000 ljudi da uopće drži tu granicu, onako kao što je bilo u Domovinskom ratu, samo ne bi kopali rovove, nego bi jednostavno osiguravali metar po metar granice. Jer ne možete drugčije osigurati granicu ako u susjednoj državi imate rat, nego točno tako, hermetički. Mi to nemamo. I tu bi nam mogao nastati vrlo veliki problem. Naime, ljudi koji su sudjelovali u ratu su sad 50-godišnjaci. Mislim, možete ih mobilizirati, možete mene mobilizirati, ali vama trebaju mladi ljudi, 20-30 godina, ne 50-godišnjaci da vam budu tamo. Zato je zanadati se da neće to u Bosni toliko eskalirati, jer bi to nama bio zaista veliki sigurnosni problem. NATO ne bi došao na našu granicu. NATO bi poslao, poslao bi vojnike u Bosnu. Uh-huh. A mi bi još uvijek imali... Mi imamo sa Bosnom više od 1000 km isključivo kopnene granice. Dio nešto toga su rijeke, Sava i ove. Ali to je isključivo kopnena granica. To vam je katastrofa za osiguravanje. Ako tamo dakle, ako ništa drugo, onda borbena vozila bi barem... Kao bunkeri da, pomogli. Pa makar bi... i samo hrpa lima koja i nije pretjerana. Da, pa Bradley bi izvrsno poslužili kao bunkeri. Ukopate ih do visine tijela, viri samo kupola i imate bar nešto. Malo crnog humora za sam kraj. Da zaključimo. Što mislite, kako će onda čitava ova priča s Bradleyima završiti? Ja mislim da će premijer popustiti političkom pritisku. 150 milijuna dolara nije cifra koja će uništiti Hrvatsku. Mislim, ni približno tako velika cifra. Ajmo platiti Amerikancima 150 milijuna da se s njima ne svađamo. Kad dovezu vozila, vidjet ćemo da li od tih 80 možemo sklopiti 40 da budu ispravni. Samo ja ne bi da se moderniziraju. To je baš bacanje novca u neperspektivna vozila, pa sad još potrošiti. Jer modernizacija je puno skuplji proces nego što je remont. I dali ste primjer Slovenije. Gospodine Galiću, puno vam hvala. Vjerujem da ćemo imati sigurno prilike još razgovarati. Hvala, također.